Oslobođeni pomorec iz naše kraja još će koji dan provesti u Švicarskoj. Naime, Švicarska je zemlja u kojoj je registriran oteti brod. Naime, žele tamo u Švicarskoj napraviti liječničke preglede i dodatno neke pravne procedure koje se u Švicarsku u ovakvim situacijama rade. Naime, tamo u Bernu je podignuta optužnica protiv pirata, koliko god to nama absurdno zvuči i je na jedan način apsurdno, ali to je švicarska procedura i oni će ispoštovati. Procedura podrazumijeva između ostalog i uzimanje izjava spašenih pomoraca. Sindikat nije u direktnom kontaktu s našim pomorcem. Nema ni potrebe za tim, njegova obitelj je u kontaktu s njim, a mi smo u kontaktu sa njegovom obitelj od samog početka, tako da imamo sve informacije, a nema potrebe da dodatno ga još kompliciramo mu u život, pozivamo strane sindikata. Iz sindikata pomoraca ponovo podsjećaju da svaki pomorac ima pravo sukladno međunarodnoj konvenciji o pravu pomoraca odustati od onih ruta za koje smatra da su opasne i da mu je na njima život potencijalno ugrožen. Prema tome, ako smatra da kompanija nije zadovoljila sve potrebne uvjete, osigurala brod, ukrcala oružanu pratnju ili napravila sve što je potrebno u takvim situacijama, onda mu je puno pametnije da napusti brod i da ode doma nego da se nađe u ovakvoj situaciji. Podsjetimo, nigerijski pirati prije mjesec dana oteli su 12 članova posade sa švicarskog teretnog broda koji je prevozio pšenicu. Sedam otetih članova posade bilo je s Filipina, a među otetima su osim spomenutog Hrvata bili i po jedan državljanin Bosne i Hercegovine, Slovenije, Ukrajine i Rumunjske.